Reakcije stižu sa svih strana od zahtjeva za diskvalifikacijom Hrvatske pa do potpunog oduševljenja njihovom izvedbom. A što kažu glazbenici, građani, a što društvene mreže, provjerila je Ružica Đukić. Kupila traktora. Nije baš da muškarce u haljinama već nismo vidjeli, a neki od njih su na sceni nosili i tanje i više štikle. Nije da su nam i njihove stražnice nepoznate. I ipak je Let 3 uspio šokirati. Mama kupila šta? Ma sramota, sramota. Eurovizija, jel da? Je. Ma nema me riječi. Ma ona ekstravagancija je uvijek kod njih, ali malo ni mi je silo. Mislim da bi čak i mogli proći dalje s obzirom na to što je do sad na Euroviziji prolazilo. Nisu letovci iznenadili samo domaće ljude. Velika vijest su danas sudeći prema društvenim mrežama i u ostatku Europe. I dok jedni zazivaju diskvalificirajte Hrvatsku, drugi prognoziraju sjajan uspjeh. Also I can get mama kupila traktora out of my head. I think this will stuck in every European's head for the next 3 months. A što na pobjedu Leta 3 kažu hrvatske glazbene legende? Ja sam navijala ko luda za Let 3 i kad sam čula da su on pobjedili, ja sam tako zaurla, cijela Graščica čula kako se dere. Bravo! U šta se to Eurovizija pretvorila? Kada ja moram kazati da je za ovu tu i takvu Euroviziju Let 3 najbolja opcija. Ajmo sad, ove godine ćemo probati sa šok terapijom pa ćemo vidjeti na šta će to izaći, šta će se desiti njima. Stvarno ja ih volim i družimo se i sretemo se. Moja supruga ih isto obožava. Kaže, malo to je super, nek se malo zezamo ove godine. Samo ćemo imati neke granice jer ipak predstavljaš svoju zemlju, ne predstavljaš samog sebe. Čepove u guzi su zamijenili ružama. Da se nadam da će im te ruže donijeti sreću u Liverpoolu. Potpuno je ostalo u sjeni, to su oni sjajno sviraju i pjevaju. No zna se, na Eurosongu su od pjesme i nastupa ipak važniji susjedi. I tu bi moglo biti problema. U večeri u kojoj se nalazimo, gdje ima preko 10 baltičkih i skandinavskih zemalja, koje su svijet za sebe i one nas neće pustiti u svoj svijet. O tom potom, prvi zadatak Leta 3, učiniti da svi pričaju o tebi, ispunjen.